Dakle, danas smo imali formalno usvajanje izvješća za poslovanje turističke zajednice Istarske županije 2012. godini, kao i financijsko izvješće, zatim izvješće direktora o poslovanju, izvješće turističkog vijeća turističke zajednice Istarske županije, i tim dijelom je zaključena jedna vrlo uspješna godina 2012. Kako uspješno, možemo li čuti brojke konkretno? Pa najvažnije postignuće u ovoj godini su svakako realizacija 3 milijuna i gotovo 200 tisuća dolazaka, 22 milijuna noćenja, i ono što je posebno važno u promotivnom smislu, Istra je u 2012. godini dobila 5 velikih priznanja. Prije svega priznanje ADAC-a kao najpoželjnija autodestinacija za njemačke autogoste, što je za nas izuzetno bitno jer su nam Njemci najbrojniji gosti, i to povjerenje smo 3 godine za redom postigli, i ne samo osvojili prvo mjesto nego i povećali prednost u odnosu na druge poznate regije kao što je Gardaze, kao što je Sud Tirol ili Oberösterreich. Pored toga, 4 druga velika priznanja na međunarodnoj razini su priznanje National Geographic, Sherman Travel, Fodor's Travel Intelligence i Travel & Leisure, koji su svi odredom Istru vrstili među top 10 destinacija za 2012. godinu. Jesmo li spremni za 2013, odnosno na čemu treba raditi? Pa mi nastavljamo dalje sa reputacijom brenda Istre, jer smo već i ove godine dobili 2 velika nova priznanja od Joy of Travela, kao top 10 destinacije za 2013. godinu, ali i od Flo Soleja kao 3 godine za redom kao druga najznačajnija maslinarska regija na svijetu. Pored toga, Istra je prisutna, u prvom mjesecu bila na velikom 150. godišnjici Rolls-Royce-a u Engleskoj, gdje je izdana i posebna fotomonografija, i gdje je Istra sa 3 stranice bila prisutna kao jedna od destinacija koja se preporuča vlasnicima Rolls-Royce-a da posjete našu destinaciju. I izrađen je veliki specijal Istre sa najznačajnijim turističkim izdavačem u Italiji, sa Qui Touringom, gdje je negdje na 100-tinjak stranica prezentirana Istra kao turistička destinacija za 2013. godinu.